Teta, brinem da smo zeznuli stvar. Kako to misliš zeznuli stvar? Tijekom 2017. godine 987 adolescentica odlučilo je roditi. 157 adolescentica odlučilo se za prekid trudnoće. Više od 90% svih tih djevojaka nije željelo ili planiralo trudnoću. Se nadam da sve ovo sanjam i da ću se uskoro probuditi. Moram donijeti odluku s kojom ću moći živjeti.